Ove godine Green City obrađuje temu energetske učinkovitosti. Je cilj u principu senzibilizirati širu hrvatsku javnost po pitanju očuvanja okoliša i s druge strane korištenja električnih vozila. Docking tvrtka koja je proizvela prvi hrvatski električni automobil poslužila nam je u jednu ruku kao primjer. I ovo će biti prvi put da jedan električni auto pređe rutu od 1540 km i gostuje na najvećem svjetskom autošovu u Ženevi. I u principu na toj zelenoj avanturi očekuje nas puno stvari s kojima se moramo boriti, a to je jedna od tih stvari je nedostatak potrebne infrastrukture, tako da nam je naš partner DM izašao ovdje u susret i u svakom većem gradu na relaciji od 150 km, a to je Makarska, Split, Zadar, Gospić, Rijeka, Pula, osigurat će nam punjače. Ovom prilikom bi se zahvalio svim ljudima i svim gostima danas koji sjede za ovim stolom, jer u principu stvarno bez njih jedna ovako velika akcija ne bi bila moguća. S ovim ekološkim primjerom ukazat ćemo i ovaj puta potrebu istinu da ljudi prilikom svoje svakodnevne kupovine budu osviješteni i cilj nam je u ovom trenutku smanjiti broj jednokratnih polietilenskih vrećica. Sav prihod koji dajemo stvari od prodaje platnenih vrećica financirat ćemo ugradnju jednog hrvatskog autentičnog proizvoda, to je krijesnica. Radi se o jednoj komponenti elektronskoj koja se može ugraditi na bilo koju fluorescentnu cijev, štedi energiju preko 50% i daje potpuno prirodni sunčevi spektar. Iznimna nam je čast i zadovoljstvo što smo se pridružili ovakvom projektu, jer nama kao proizvođačima ekoloških vozila iznimno odgovara pridružiti se jednom iznimanju dokumentarnog filma i promociji obnovljivih izvora energije, jer i sami potičemo od samog starta tvrtke obnovljive izvore energije. Što se samog automobila tiče, znači to je vozilo koje bi se trebalo i proizvoditi sa 0 CO2 emisija, vozica 0 CO2 emisija i punica 0 CO2 emisija. Mi kao začetnici te industrije u Hrvatskoj smatramo da je ovo jako, jako dobra prilika da se u suradnji sa tvrtkom kao što je DM, Šrak i ostalim svim sudionicima ovog projekta uputimo u jedan ovako entuzijastičan pothvara sa jednim malim gradskim vozilom. Imamo dobar osjećaj što se ovog tiče i drago nam je da smo dio ove jedne velike grupe i nadamo se da ćemo isto to ponoviti i sljedeće godine. Prepoznali smo DM kao nositelja ove inicijative i s druge strane Docking kao proizvođača automobila i rekli smo, čekaj, ali mi znamo kako taj automobil treba napuniti. Automobil se može puniti preko noći u vašoj garaži ili na javnom mjestu u vašem uredu dok vi radite. Ili druga kombinacija, možete ga brzo puniti, to su tzv. Brzi punjači, za 20 minuta možete napuniti automobil. Da će to postati naša stvarnost, to smo evo uvjereni. Još jedan put, zahvaljujem se glavnom organizatoru i pogotovo tvrtki DM da nas je ovdje uključila. Još jedan put, puno hvala.